Svake godine, uoči i na spomendan Svetog Ivana Krstitelja, 23. i 24. lipnja, u župi i svetištu, u Podmilaču kod Jajca, okupljaju se tisuće vjernika i hodočasnika iz BiH, Hrvatske i drugih država svijeta. Prijenose Svete mise uočnice i središnje hodočasničke mise gledajte u prijenosu televizije Herceg Bosne. Sveta misa uočnica na programu je 23. lipnja od 18 sati, a središnja hodočasnička misa s molitvom za bolesnike na blagdan Svetog Ive 24. lipnja od 11 sati. Prijenose možete pratiti i u programu Radija Herceg Bosne na našoj web i Facebook stranici kao i na YouTube kanalu.